Ništa od ovoga nije tajna. Sve se odvija pred našim očima i pred očima policije, politike i pravosuđa. Za ministra unutarnjih poslova predložit ću Hrvatskom saboru Tomislava Karamarka. Karijera Tomislava Karamarka s pravom zanima javnost. Ministar je često interesno povezan s osobama koje bi država trebala istraživati u kaznenim postupcima. Stanovao je u objektima u vlasništvu osoba koje su povezane s kaznenim djelima. Sjedio u upravnim ili nadzornim odborima s onima koje istražuje ministarstvo kojemu je upravo on na čelu. Ja smatram da je Tomislav Karamarko omogućio kriminalizaciju Hrvatske demokratske zajednice. I to smatra mnogobrojno članstvo. A ovo se saznalo o ministru Karamarku tijekom međunarodnog projekta Balkanska antikorupcijska civilna inicijativa. Projekt financiran iz IPA programa Europske unije bavio se istraživanjem sukoba interesa u Republici Hrvatskoj. Udruga Partnerstvo za društveni razvoj utvrdila je sljedeće. Tomislav Karamarko bio je u upravi, odnosno posredni ili neposredni suvlasnik u najmanje 5 tvrtki. Sada vi ne mislite da korupcija na koju ukazuje Europska komisija, apsolutno. To nije problem ove zemlje? To je izazov. Vi ga zovete problem, ja ga zovem izazov da riješimo taj problem. 80% građana zemlje misli da nam je društvo korumpirano, vama je to izazov. Da. Zbog niza kritika koje sam iznosio na rad sadašnjeg ministra unutarnjih poslova Tomislava Karamarka dok je još bio šef tajne službe, prvo sam bio zatvaran, po njegovom zahtjevu pokrenute su predistražne radnje, on je bio kod sadašnjeg glavnog državnog odvjetnika Mladena Bajića 2007. i tražio da se pokrenu predistražne radnje protiv mene jer da objavljujem imena ljudi zaposlenih u SOA-i i povjerljive informacije. Ja sam to objavljivao samo u kontekstu da bi dokazao korupciju i nepotizam u SOA-i. Danas ministar unutarnjih poslova provodi glavni pendrek u provođenju antikorupcijske politike, a imamo niz dokaza o njegovom korupcijskom ponašanju. U najmanju ruku je zanimljiva koincidencija da se na mjestima bilo privatnog, bilo poslovnog interesa Tomislava Karamarka pojavljuje Hypo grupa. Krediti, hipoteke, opterećenja, financiranja, sve iz Hypo grupe. Iz grupe koju mediji nazivaju majkom svih afera. Pokojni predsjednik SDP-a, a tada premijer, rekao za jedne talijanske novine, HDZ se nalazi pod istragom. Što je bilo za antologiju političke gluposti, jer kako se jedna stranka može nalaziti pod istragom, molim vas lijepo. Bivši hrvatski premijer Ivo Sanader temeljem međunarodne tjeralice uhićen je na autocesti u austrijskoj pokrajini Salzburg. Ja sam od prvog dana za Sanader rekao da je lopina, neradnik, gramzljiv, da je osvetoljubiv, jer se pokazalo istina. Ništa manje zanimljivi i ništa manje neprilični su podaci o ministrovim adresama stanovanja na kojima je bio prijavljen. 1993. stanuje bez naknade u stanu supruge Hrvoja Petrača. Hrvoje Petrač pravomoćno je osuđen za kazneno djelo otmice. Pozivamo gospodina Bajića i Državno odvjetništvo Republike Hrvatske da se skine prašina sa slučaja Karamarko i još cijelim nizom tvrtki u kojima Tomislav Karamarko ne samo ima prste u pekmezu, nego i debelog razloga da ne strahuje samo od Saveza za Hrvatsku, nego i od toga kad će i njemu, a i taj trenutak će, uvjereni smo, brzo doći, pokucat isljednici DORH-a i USKOK-a. Ovakvu biografiju ministra unutarnjih poslova javnost ne poznaje. O njoj zna vrlo malo ili nimalo. 3 televizije o tome ne govore. A zna se, ono što nije bilo na televiziji kao da se nije ni dogodilo. A dogodilo se i još se događa. Nisam vas dobro razumio. Poljoprivreda, energetika, reindustrializacija. Reindustrializacija Hrvatske i šta smo još rekli, digitalizacija i tako.